Pred nama je izmjena Zakona o porezu na dodatnu vrijednost koja je upućena po hitnom postupku. Za nešto malo više od mjesec dana bit će vrijeme čestitanja, darivanja i dobrih želja. Naša Vlada u tu prigodu se pobrinula da daruje građanima novi PDV s većim cijenama i to znatno prije nego što Hrvatska uđe u Europsku uniju. Veći PDV sa nulte stope porast će na 5%, a cijene će nam porasti za sve vrste kruha, sve vrste mlijeka, lijekovi utvrđeni na listi Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, proizvodi koji se kirurškim putem ugrađuju u ljudska tijela, implantanti, srčani zalisci, elektronski stimulatori, umjetni zglobovi, stendovi itd. te sva ostala medicinski proizvodi za tjelesna oštećenja iz pravilnika o ortopedskim i drugim pomagalima Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. Knjige stručnog, znanstvenog, umjetničkog, kulturnog i obrazovnog sadržaja. Udžbenici za predškolski odgoj i obrazovanje za osnovno, srednje i visoko obrazovanje. Videokazete, audiokazete, znanstveni časopisi, usluge javnog prikazivanja filma. O brodicama neću govoriti jer o brodicama je govorio kolega Beus i upoznao nas je oko smanjenja PDV-a na brodice u periodu do 1.5. Ali ono na šta želim upozoriti, a to je pisci zakona kažu da se radi o neizbježnim promjenama PDV-a i poskupljenjima, a obrazloženje je, koje smo više puta čuli iz njihovih usta, da se usklađuje sa direktivom Europske unije. Europska bi trebala 1. srpnja iduće godine ući u Europsku uniju. Da bi se to desilo, potrebna su dva uvjeta. Prvi je, treba još proći 7 mjeseci, a drugi je da nam je preostalo 8 zemalja članica Europske unije koje trebaju ratificirati pristupne ugovore. Ja se nadam da će ovo drugo se ostvariti bez nekakvih iznenađenja. Ali pitam se, zašto opterećujemo građane 6 mjeseci prije službenog ulaska Hrvatske u Europsku uniju, a ne vidim ni jednu prepreku da se zakon počinje primjenjivati od službenog ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Za to nema nikakve prepreke, ali izgleda opet se neko mora platiti tu cijenu jer ima manjka novaca u proračunu i jasno da će to opet platiti naši građani. Izračunalo bi se da se promjenom ovog zakona povećali će se prihodi u državnom proračunu za otprilike 1,3 milijarde kuna. Što znači da jedna polovina tog iznosa za prvih 6 mjeseci opet treba uzeti našim građanima. Računica je vjerojatno dobra jer građani moraju jesti ili gladovati, a kad su bolesni onda ne pita se za cijenu svojeg zdravlja i izdvajaju sve ono što imaju. Pitanje je da li nulta stopa PDV-a unutar Europske unije se primjenjuje u svim zemljama. E, ni tu nismo ravnopravni. Jer iako nulta stopa PDV-a postoji i obvezuje članice Europske unije, prema 6. direktivi koje su zemlje Europske unije prihvatile i po kojoj povlaštena stopa PDV-a ne smije iznositi manje od 5%, no istovremeno u Europskoj uniji i dalje postoji nekolicina država kojima je dopušteno da zadrže nultu stopu PDV-a. Naprimjer, u Ujedinjenom Kraljevstvu se nulta stopa PDV-a primjenjuje na gotovo sve prehrambene proizvode, štaviše nulta stopa PDV-a primjenjuje se i na hranu za životinje, kao i na usjeve i biljke. Njima su vjerojatno bitnije životinje i prehrana životinja, dok nama, naši građani, baš koliko vidim i nisu. Slična je situacija i u Irskoj, gdje se nulta stopa primjenjuje PDV na knjige,
Englezi, Irci nisu jedina iznimka, nulta stopa PDV ima i Malta kao i Kanarski otoci koji su dio Španjolske. Svim ovim državama odobreno je da zadrže nultu stopu PDV-a i nakon što je famozna šesta direktiva EU stupila na snagu. Od nadležnih institucija EU dobili su odobrenje za oporezivanje određenih proizvoda po nižoj stopi od 5%. Jedini uvjet im je da oporezivanje po nultoj stopi ne smiju proširivati na nove proizvode ili smanjivati ispod te stope od 5%. I Francuska i Italija imaju isto PDV manji od 5%. Nisu ni to jedine iznimke od europskih pravila kojima će se Hrvatska od 1. srpnja iduće godine morati pokoravati. Nezanemariv je naime i broj država koje se ne drže odredbe o minimalnoj povlaštenoj stopi PDV-a od 5%. U Francuskoj tako postoji stopa od 2,1%, u Italiji od 4%, u Irskoj od 4,8%, a u Luksemburgu od 3%. Hrvatska mora ukinuti nultu stopu PDV-a i prihvatiti minimalnu stopu od 5%, jer to je uvjet i cijena ulaska u EU. Zbog rigidnosti propisa EU, koja jednostavno ne dopušta manji porez na dodatnu vrijednost novim članicama, dok starim članicama debelo gleda kroz prste. Vladajući tvrde da bi nam od polovice iduće godine trebalo biti bolje. Pitam se, zašto kad nam bude bolje ne bi počeli primjenjivati veću stopu i poštedjeli građane barem tih 6 mjeseci udara na njihov standard? Zar vladajući stvarno su socijalno neosjetljivi i svjesno im je da imamo sve lošije pokazatelje, poput koje smo nazvali na neki način da sve pada što ne bi smjelo padati? Pada promet u trgovinama malo. Da li će se primjene ovih stopa povećati na promet ili će dalje padati? Za kruh i mlijeko će se izdvajati da se preživi, ali za drugo neće biti novaca, pa jasno da efekti će biti kud i kamo negativniji na onim drugim proizvodima koje će se kupovati. Imamo blokirane račune 233.000 građana. Možemo zamisliti kako će se na njih primjenjivati ova poskupljenja od 1.1. iduće godine. Imamo preko 346.800 nezaposlenih. Minimalna plaća je pala na 35% prosječne plaće. Nije prihvaćan prijedlog Hrvatskih laburista da se poveća minimalna plaća i na taj način zaštiti onaj dio ugroženih radnika. Udio prosječne mirovine u prosječnoj plaći pao je na 39%, a imamo 700.000 umirovljenika koji primaju mirovinu ispod 2.000 kuna. Svaki peti građanin naše lijepe zemlje je siromašan, a novi udar na građane, osim ovoga, bit će i primjena trošanina koje će donositi Vlada Republike Hrvatske i svoje nadležnosti, jer i to je ovaj uvjet ulaska u EU. Minimalne trošarine primjenjivat će se na struju, plin i energiju, a koliko će stvarno biti vidjet ćemo kad Vlada svojim odlukama o tome odluči. I na kraju, da završim, Hrvatski laburisti neće prihvatiti prijedlog ovog zakona jer ne vidimo ni jedan razlog da se njegova primjena prije službenog ulaska u Hrvatsku EU primjenjuje, jer smatramo da je to na štetu svih građana. Hvala. Hvala. Repliku ima kolegica Đurđica Sumrak. Hvala vam lijepo gospođo potpredsjednice Hrvatskog sabora. Pa evo kolega Tušek, željela bih se pridružiti vašoj raspravi sa sljedećom replikom i osvrnuti se na nešto što ste rekli, a to da građani moraju jesti i da u EU više drže do prehrane životinja nego kod nas u Hrvatskoj. I još ste nešto rekli, da su stare članice bolje ispregovarale neke stvari nego mi. Pa sve ima svoj uzročno-posljedični vezu. Dakle, znamo da hrvatski građani više su u takvom stresu od svih tih silnih poreza
i povišenja cijena i struje i vode i grijanja i svega i to je sve uvjetovalo i veću cijenu proizvoda, sami ste to rekli. Međutim, što se tiče poljoprivrednih proizvoda na tržnicama, danas, evo ja doista idem svako jutro prije nego dođem u Sabor, i ja između ostalog tako sam počela kupovati bez obzira što spadamo u skupinu ljudi koji imaju relativno visoka primanja u Hrvatskoj, ali kupuje se na komade, kupuju se dvije banane, kupuje se jedna salata, kupuje se 30 deka mesa, kupuje se voće se gleda i to domaće voće, po 3-4 jabuke ljudi kupe. Ne može više nitko za 150-160 kuna donesti niti jednu vrećicu ni povrća, a ni mesa. Posebno je poskupilo povrće zbog toga što evo ponovo i opet ću naglašavati, elementarne nepogode i suše, ali i niskih temperatura doveli su do poskupljenja proizvoda. Upravo je hrana za životinje najviše nastradala u ovim elementarnim nepogodama. Međutim, niti je u rebalansu, a niti u ovom proračunu nismo vidjeli sredstva u toj namjeni. Prema tome, Vladu nije bilo briga. Odgovor na repliku, Zlatko Tušak, izvolite. Evo, dozvolite samo još jednu rečenicu što se tiče pregovora. Svi prelazite vrijeme, gledajte na ekran. Izvolite. Hvala, potpredsjednice. Da, ja se u velikom dijelu slažem sa onime što ste vi mi replicirali, jer to je i u dijelu u kojem sam govorio da 1/5 hrvatskih građana jedva preživljava. Oni se nalaze u tako lošoj socijalnoj situaciji da se moraju puno toga odricati. Oni se odriču i dijela zdrave prehrane. To utječe i na njihovo zdravstvo. To je na neki način, kad gledamo sa druge strane, da se umanjila određena sredstva za zdravstvo. Pitanje je kako će se i ti ljudi kada se razbole liječiti. U tom dijelu država je dosta socijalno neosjetljiva prema tim građanima. Vrijeme će na kraju pokazati da li mi sa ovim mjerama idemo još u veće siromaštvo, a ja ovdje ne vidim, jer od obećanih onih svih investicija, novog zapošljavanja, povećavanja standarda, do sada se ništa nije desilo. Bojim se da i sa ovakvim potezima, kada mi 6 mjeseci primjenjujemo određene mjere koje su na udar stanovništva, a ne želimo ih primijeniti ulaskom Hrvatske u Europsku uniju, da na taj dio se stvarno ne vodi računa, pogotovo kad je u pitanju zaštita standarda naših građana. Hvala. Sljedeća replika, Nadica Jelaš. Hvala poštovana potpredsjednice. Pa kolega Tušak, vidite, vi se vrijeđate kad vam kažemo da ste u svojim raspravama često demagozi. A i vi ste u ovoj svojoj večerašnjoj raspravi u velikoj mjeri bili upravo to, demagog. Naime, u svojoj ste raspravi rekli da dolazi vrijeme, evo pokušat ću vas citirati, blagdana, vrijeme darivanja, a da hrvatska Vlada daruje svojim građanima viši PDV. Dakle, vi to govorite hrvatskim građanima koji su se u velikoj većini odlučili ući u Europsku uniju. Dakle, a ta Europska unija ima svoja pravila. Jedno od tih je da ne postoji nulta stopa PDV-a ili ona niža od 5%. Istina je, vi ste nabrojili neke stare članice Europske zajednice koje imaju niže stope, ali one su to naslijedile, da tako kažem, da su te stope imale od ulaska u Europsku zajednicu. Dakle, sve nove članice Europske unije ne mogu si priuštiti taj luksus, da tako kažem, da imaju nultu ili nižu stopu PDV-a. Moramo se uskladiti sa zakonodavstvom Europske unije. Odgovor na repliku, Zlatko Tušak. Hvala potpredsjednice. Pa možete nazivati me kako god hoćete, demagogom, populistom. Ja se neću ništa ljutiti, jer ja ono što govorim nastojim govoriti istinu. A vi pokušavate izvrnuti istinu. Jer je istina ta da se stopa, nulta stopa PDV-a ne smije primjenjivati ulaskom Hrvatske u Europsku uniju. I pokušavate sada uvjeriti u svojoj diskusiji i građanima dati poruku da se stopa od 5% mora primjenjivati od 1.1. iduće godine. To nije istina. I možete vi i dalje govoriti da smo mi populisti, ali mi nastojimo govoriti istinu. Ja sam u svojoj diskusiji isto rekao,
predlagali smo Zakon o minimalnoj plaći koji bi na neki način zaštitio građane koji imaju minimalnu plaću. To ste odbili. A nazovite nas i dalje populisti i demagozi, nema problema.